Dobar svima mm, i dobrodošli u novi video kratke povijesti. Danas ćemo kratko, brzo, ali efikasno proći povijest hrvatskih knježevina. Kao što vidite danas smo u malo, čovjek bih rekao, drugačijem okruženju. Danas smo u moje prezentaciji koje sam morao raditi za školu pa izgleda. Jako epik. Osim ovog tu dijela od ljudevitog gusnaka do Munci smrti, morao sam to dodat jer to je ono što ja kažem na početku e, svakog videa. E, uglavnom, da, danas ćemo proći Hrvatske knježevine. Znači, tamo negdje od 819. godine e, pa sve do 900. godine, otprilike, cca. E, da, proći ćemo to, a onda u sljedećoj epizodi nas očekuje e, Hrvatsko kraljevstvo. To će definitivno biti zanimljiv video i... O, o, osenite i morat ćete se pretplatiti ok ja ću sad ovo samo brzo ovako uh, da, da vi to sve vidite uglavnom uh, prvo ćemo pričati nešto što se događalo prije Kneševinama. Znači, u tom razdoblju prije kreševina Hrvati su porazili avare i uz dopuštenje Heraklija prvog o kojem smo bili pričali. U prošlom videu naselili nekadašnju rimsku provinciju Dalmaciju, štiteći i tako Bizant od prodara novih naroda. Avari se nekoliko desetljeća nakon poreza oporavljaju i ponovno nameću slavenima i pridlošnim Hrvatima. Premda nedovoljno snažni, svojim posrebama u drugoj polovici 8. stoljeća ulaze u Alpe u interesno područje franaka. Karlo Veliki potkrije 8. stoljeća šalje u osvetu elitne postrube. Hrvati okreću leđa avarima i pridružuju se Francima pa zajedno ruše avarski kaganat Uh, jako, jako epik. E, uglavnom, šta se događa? Ludnica, cijela ludnica. Znači, onaj Heraklije, moj drugi najdraži bizanski car, car reformator o kojem smo bili pričali u zadnjem videu, e, je zapravo, eto, baš zbog toga, mi je, baš mi je fora lik. Jer ono, Lik je na našoj strani bio, po prvi put u povijesti da je neko iza nas. I onda na kraju, još bitnije od toga, bum, mi porazimo avare, avari se vrate, kao krenu poražavati nas, ali ulaze u Alpe, ako uđe u Alpe ima problema sa Francima. A ko nije ušao u Alpe? Mi Hrvati. I sad smo si odjednom najbolji friendovi <laughs> sa Francima. Ok, uh, i sad nam slijede prve uh, sklavinije. Uh, uh, mislim da je to sve. Znači, Franci stvaraju nekoliko sklavinija. Prva je Moravska sklavinija koja nažalost nije ovdje prikazana jer se ne nalazi na području Republike Hrvatske. Zadunavsku sklaviniju koja je područje između Balatona i današnjeg e, Sigetvara, mislim da se tako čita. panonsku sklaviniju, područje između Drave i Save do, njihova, do njegova ušća u Dunav. Evo ga, to je ova tu gora koja je značena sa Pannonija. I zadnja, ona najveća, je Liburnijska sklavinija. E, Franci su i to ova Hrvatska plus ove dole. Ovo baš nije dobra karta, ali ovo su sad već Hrvatske kneževine, ali nebitno. E, Franci su sla, e, slavenskim e, vodama i njihovoj... E, opravi se, ne, vodama, Jesus Christ. E, vođama i njihovoj vojci podali, podali, podarili prvo razredno oružje i nametnuli stanovnicima društveni sustav Franečke. što su nadzirali čino, što su nadzirali činovnici i malobrojne ali dobro uvežbane trupe karolinski legati potiču gradnju utvrda u svim slavenijama znači kao što vidite moglo bi se reći da se zapravo zahvaljujući francima u hrvatskoj događa kulturni boom kulturna eksplozija Odjednom od toga da smo nekakvi uh, luđaci koji ne znaju pričati, dolazimo pod utjecaj Franaka koji nas stvarno, stvarno jako puno uh, mijenjaju. Uh, nakon onog inicijalnog napada Avara, uh, Sklavinije, originalne, se pretvaraju u knježevine. I tu sad imamo uh, te knježevine koje su Panonija, Hrvatska, uh, Bosna, Paganija, Zahumlje i uh, Travunija. Ok, mi ćemo pričati samo o nekima. Uh, da. Ok, Donjopanonska knježevina nam je prva. Uh, ona je bila sa središtem u Sisku, razvila se iz Donjopanonske uh, Slavine i prosilala se između Save i Drave, što ne znači da je granice nisu prelazile obje reke. Bila je vazalna fračka knježevina kojom je vladao domaći knez. Povjesničari je nazivaju i Panonska ili Posavska Hrvatska. Najpoznatiji knez koji je vladao u Donjopanonskoj knježevini bio je knez Ljudevit Posavski, po kojem je danas nazvana čak i jedna ulica u Hrvatskoj, ako se ne varam. Zatim imamo Primorska kneševina. E, ona se razvila iz Liburnijske sklavinije, e, kojom su dominirali Gudišćani, e, slavensko pleme iz Zadarskog zaleđa, koje ime dobilo po riječici Gudači, pokrebi bira. Moguće je da Liburnijska sklavinija nasela evolutivnim društvenim razvojem poput sklavinija Smoljana, Stumljana, Timočana, Humljana, travunjena, konavljena Pagana, odnosno Neretvana i Bošnjana. Te entikuma iz kojih se s pomoću Bizanta razvija srednjevjekovna kneževina i tu sad imamo i Duklju i Rašku. I Primorska Hrvatska bila je vazalna Frančka kneževina kojom je vladao najpoznatiji domaći knez, a on je bio Borna. E I ostale kneževine koje sam izdvojio e, su... Uh, znači, područje između Cetine Neretve, te otoka Braća, Hvar, Vis, Korčule, Lasovo i Mljet nalazilo se pod Paganijom ili Neretvanskom kneževinom. Ništa od Paganije bili su Zahumlje i Travunja, a na izoliranom planinskom području oko rijeke Bosne nasila je jezre srednjovjekovne bosanske drže. Fun fact, ako neko ide uh, na natjecanje... Uh, znam jedna godina je bilo pitanje uh, na karti brojem 5, i baš je bila ova karta, na karti brojem 5 označena je koja sklavinija. Uh, većina ljudi s kojima sam ja išao bila je napisala ono bosanska knježivina. Bum! Netočno, netočno, zato što se ne zove bosanska Knežvina, zove se samo Bosna. Kao što je značeno na karti. Ajde, ajde, oprašno. I mislim da i na ovim prijašnjim kartama je isto fakat označena i zove se samo Bosna. Ali, eto, uh, nešto ono, kaj bi mogli zapamtiti u slučaju. I sada prelazimo na feudalnu anarhiju. Ako niste upoznati uopće s pojmom feudalna anarhija, uh, anarhija u jednostavnom lajičkom prijevodu znači bezvlađe. Znači, kada zapravo kralj u potpunosti gubi svoju vlast i vlada i feudalci, odnosno nema nikog na tronu. Smrt snažna vladara znači i početak točno te feudalne anarhije, početak borbe vladara vazalnih područja sa državnu neovisnost. Nakon smrti Karla Velikog, Ljudevik, Ljudevit, knez Donjopanovske knježevine, želeći državnu neovisnost, odmetno se od farnačke vlasti, okupio je brojne nezadovoljnike i nasrdno na Liburnijsku sklaviniju. Ratovi su trajali nekoliko godina. Tek kad su Franci poslali, neko, poslali nekoliko odlično opremljenih vojski, usanak je ugušen, a ljudevit pobjegao iz zemlje. Već je oko 830. dijelovi od njepanazovske sklavinije, Srem i Slavonije do današnje Karašice zaozili su Bugari. Um, da, eto znači fakat lude stvari su se događale za vrijeme te feodalne anarhije i ovo je zapravo prvi put kada su bili narušeni odnosi između ajmo, ja ću reći izrazit ću se hrvatske uh, i uh, franačke makar to zapravo nije bila ni hrvatska uh, a ni odnosi zapravo nisu bili ono uništeni zato što je ljudevit koji je bio hrvat i dolazio je iz Panonske, odnosno Donjo Panonske knježevine, je bio ratovao i zapravo je e, taj protufranački ustanak, ali s druge strane, e, hrvatski knez Borna se e, zapravo e, se pridružio Franačkoj i zapravo ponovno Hrvatska je onak. Ostali smo zapravo, ako smo bili na nuli, ostali smo na nuli. Ako smo bili na sto, ostali smo na selu nismo se uopće promijenili nikakav odnos sa francima uh, da vidite već ima jako lijepih animacija da ok e, prethodnici Trpi Mirovića. E, Borbno je 821. godine, nakon što je umro, naslijedio nečak Vladislav uz odobrenje naroda i uz potporu cara Ludovika, što pokazuje, i to se misli na Ludovika pobošnog, što pokazuje da je vladara još birala narodna skupština, ali iz određenog roda. Nesadovoljni postupcima tijekom ljudevitovo usanka, Franci smjenjuju gudišćansku strukturu i na čelo Liburninske slavinije postavljaju Hrvate. Ubrzo se područje između rijeke Cetine i rijeke Ra Šu naziva Hrvatska knježevina. Osamostavljajući se od bizantske vlasti, Venecija svou moći po i blagostanje gradila na pomorskoj trgovini. Da bi se gurala uspješnju pomorsku trgovinu, pokušala je osvojiti istočnu jadransku obalu da se su gobi, e, sukobila s hrvatskim vladarima. U tim je sukobima izgubila što pokazita su Hrvati ovladali brodogradnjom i postali vješti pomorci ratnici. Nakon mira, sklopljenog s hrvatskim knezom Mislavom 839. godine, Venecija je gotovo cijelo stoljeće morala plaćati danak za slob slobodnu plojbu let's go gg mi hrvati znači totalna ludnica ljudi moji A, od toga da smo mala država koja doživljava sad taj kulturološki bum, eksploziju do toga da pobjeđujemo naše vječne rivale Franke opriste, Franke e, Veneciju, Mlečane totalna ludnica. No, kao što svi znamo, gubili smo i mi od Franka. E, e sad dok je ovo znam, utjekuje rukometno europsko prvenstvo. I e, ovo me tako podjeća. Baš ono, vidi se da smo Hrvati. Bili i ostali. Možemo pobijediti ono najjaču ekipu. I onda se tako osramotiti. I onda ponovno pobjediti neku prejaku ekipu i onda izgubite od one najjače ekipe koje smo bili dosta prije, ono godinu dana pobjedili. Bili i ostali Hrvati. Ok, idemo dalje. I sad dolazimo do prvog. Kneza Trpimira. Iako je i dalje nominalno priznavao franečku vlast Hrvatski knez Trpimir, ponašao se kao samostalan vladar. Uspješno je ratovo protiv Bizanta i Bugara, a, ovo je sad najbitnije, 852. godine naziva se Milošću Božem knez Hrvata. U podnošu kliške utvrde podigao je benedinsku opatiju u Rižnicama, prvo takvu patiju. Na njegovu dvoru u Klisu boravio učeni benediktanac Gotšalk. Trpimir je i začetnik dinasije Trpimirovića koja je do kraja 11. stoljeća vladala Hrvatskom uz iznimku nekoliko vladara koji nisu bili njegovog roda. Upravo već sa sljedeći vladar neće biti iz njegovog roda jer sljedeći nam dolazi knez Domagoj. Knez Domagoj je bio Domagojević. E nakon Trpemirove smrti Hrvatskom je vladao Domagoj. Kada su Frančkog vladara u Bariju opkolili e, Saraceni, a Saraceni su vam drugi naziv za Arape, Domagoj je krenuo u pomoć, a to je e, iskoristio vođa Bizanske mornarice i poharao Hrvatsku obalu. Domogo je za osvrtu potopio mletačke lađe, što mu je donijelo naziv najgori knez Hrvata. To je ono ultra, ultra poznato. Ne znam jesam to oče napisao. Kako to nisam napisao na prezentaciju? Dobro. <laughs> ok. Dobro. Uh, Osnaženi Bizant namjeravao je proširiti svoju vlast i na Hrvatsku, pa je car Bazilije I, o kojem smo pričali prošli put, pomogao urotnicima koji su Domagoju nastojali svrgnuti s vlasi. Znači, bum, evo vam najbolje teorije zavjere koje ste ikad čuli u životu. Bazilije prvi je poticao, te, eh, poticao zavjeru protiv hrvatskog kneza Domagoja. Ludnica, ljudi moji, ludnica. I sad dolaze... Dva malo manje bitna, ali, ali, mi dalje zapravo, vrlo bitna kneza, a to su uh, knez Zdeslav i knez Branimir. Nakon domagojeve smrti, odnosno, še, nakon šta je uh, Bazilije prvi stvarno uspio svojem namjeru, Bizant je na vlast posavio svojeg štitnika Zdeslava, sina Trpemirova. Nezavodoljni njegovom politikom, Hrvati po podižu bunu, a knezom postaje Branimir. Čini se da je u to doba zadovoljena vazalna vjernost Hrvata franačkim vladarima. Ovisno su o Bizanskom caru prekinute svrgnućem zeslava, a Branimir se priklonio papi. Uz pomoć ninskog biskupa Teodozija, Branimir je obnavljao i, grad, i gradio crkve, te tako širio područje ninske biskupije. Sačuvano je čak pet natpisa s Branimirovim imenom koji svjedoče o visokoj razini umjetničkog stvaralaštva u Hrvatskoj te o razvoju hrvatske latinske pismenosti. Mlečani su knezu Branimiru za, slobodu, za slobodnu plojbu jadranom plaćali danak. Totalna ludnica znači, fakat, Bizant je uspio. Ubio je e, Domagoja i stavio Zdeslava koje je bio Trpimirov sin. Ali svejedno, Hrvatima se to nije svidjelo, podižu bunu, miću Zdeslava i stavljaju Branimira. I ovo je slika Branimira. I on je zapravo bio ultra, ultra poznati hrvatski knez. Mislim da čak i postoji ulica danas i u Zagrebu koja se zove ulica kneza Branimira. Mislim, vjerojatno, vrlo vrlo vjerojatno. Naravno poznat je i e, Ninski biskup Teodosije i zapravo e, ja bih rekao da je to u hrvatskoj povijesti, barem u ovoj radovitim vjekovnoj povijesti, najveća ekspanzija, ako možemo reći tako, ekspanzija Ninske biskupije i zadnji knez, kojem ćemo se mi danas baviti je knez muncimir on je imao dvoru u bijačama pokraj e, trogira prvi hrvatski vladar koji je sazvao vijeće župana što nam je vrlo vrlo bitno zato što nam govori e, da je hrvatska isto kao i mađarska e, i što je najvjerojatnije i preuzela od, zapravo od mađarske makar je možda mađarska preuzela to od hrvatske tu sad ima nekih manjih debata ne znamo koje od koga zapravo uzeo ovaj, ovu administrativu fivnu podjelu na županije misli se na naziv županije naravno i dvorskih znači prvi je hrvatski vladar koji je sazvao vijeće župana i dvorskih dostavljenika te je saslušao njihovo mišljenje što pokazuje imovi, imovinsku diferen u Hrvata ne utjecaj frančih dvorskih ceremonija na hrvatski dvor. U njegovo se doba spore Ninski biskup iz Pliske zbog crkve do Jurija u Putalju. I njega se smatra zadnjim hrvatskim knezom. Zašto? E sad ovako, vidjet ćete u sljedećem videu odmah ćemo započeti s ludom teorijom zavjere, a to je spoiler alert. Št, da kralj i knez, onda u Tomislav uopće nisu postojali. Zapravo u teoriji ne postoji dovoljno povijesnih izvora koje bi potvrdili uh, da je on stvarno postojao. Da pa će, smatra se da je uh, uh, ovaj kralj Tomislav izmišljen, znači da uopće nije postojao, ne da samo nije bio kralj ili knez da je u potpunosti izmišljen i mm, da je zapravo zamijenio nekoliko ovih hrvatskih manjih kraljeva koji su vladali 20 desetak godina skupa. Da, luda teorija zavjere, ali vijećemo. Ali, gle, ako ćemo ovako, ako gledamo kak piše u knjigama i učimo tak, makar imaju nekim knjigama fakat i to piše, mislim da u školskoj knjizi, ove najnovije koja se sad koristi, da stvarno piše, da knez Tomislav možda nije postoja. Da, uglavnom, za Muncimira se uzima kao sigurnog zadnjeg hrvatskog kneza, a knjeza Tomislava kao ono. Da, da, on je bio zadnji hrvatski knjez. Ali Muncimir je sigurno bio zadnji hrvatski knjez. I to je to. Evo, čak piše i hvala na pozornosti. Ali da, Ok, ljudi moji. Uh, mislim da je to, U, oh, Jesus, koliko stvari imam. A, uh, treba mi <laughs> oh, yes. uh, Da, uh, to je to. Ostavite like, pretplatite se. Mi se vidimo u sljedećem videu gdje ćemo uh, komentirati i brzo pogledati hrvatsku povijest, odnosno povijest hrvatskih hraljeva. Doviđenja.